Cijenjene kolegice i cijenjeni kolege, dobrodošli na internetsku edukaciju školske knjige, na webinar namijenjen profesorima engleskog jezika srednjih škola. Ovu prezentaciju, odnosno ovaj webinar, danas će držati moja kolegica profesorica Ana Eterović i ja. Dakle, mi ćemo ukratko, s obzirom da smo u završnom krugu kurikularne reforme, prezentirati četvrte razrede koje smo pripremili za sljedeću školsku godinu. Dakle, kao što i sami znate, evo mi već treću godinu, odnosno četvrtu godinu, izlazimo sa novim udžbenicima koji su rađeni prema smjernicama ministarstva, odnosno prema smjernicama nove kurikularne reforme, pa ću reći nekoliko riječi o tome koje su osnovne postavke od kojih krećemo u izradi naših udžbenika i o par riječi o tome što su, koji je osnovni rationale materijala koje izrađuju svi naši autori. Jel? Ovom prilikom bih se željela posebno zahvaliti svim našim autorskim timovima koji su vrijedno radili, pratili najnovija događanja i u svijetu metodike kao takove i paralelno pratile smjernice ministarstva, dakle što se novim udžbenicima želi postići i kakovi materijali se žele proizvesti. Ukratko samo da vas podsjetim, dakle, mi smo nastojali napraviti materijale koji će slijediti tri osnovne domene ministarstva, a to su materijali koji će razvijati komunikacijsku kompetenciju prije svega, zatim međukulturnu kompetenciju i kao treće materijali koji će biti podobni za razvijanje samostalnosti u učenju jezika kao takovog. Osnovni dokumenti od kojih su naši autorski timovi polazili su, dakle, novi kurikul kao i Common European Framework of Reference, naš dakle, dokument koji je prihvaćen od strane Europske unije i prema kojemu 20 zemalja Europske unije za sada priprema svoju državnu maturu. S obzirom na Common European Frame of Reference, mi smo u ovim četvrtim razredima pripremali materijale koji bi bili podesni za razinu B1+ i B2 kao takove, s obzirom da je naša matura priređena za razinu, treba zadovoljiti jezičnu razinu B2 kao takovu. Ovaj puta danas ćemo predstaviti udžbenik za četvrti razred gimnazije, naš novi udžbenik kojim zatvaramo seriju Forward, to je Forward 4, i udžbenik za hotelijsko-turističke škole English for the Hotel and Tourism 2. Što se tiče ovih naših udžbenika, dakle, osim što sam rekla od čega smo polazili, dakle od smjernica novog kurikula ministarstva i zajedničkog evropskog referentnog okvira. Zajedničkog evropskog referentnog okvira. Odnosno naši autori, autorski timovi, nastojali su sve što su naučili od metodike kao takove, odnosno metodičkih osnovnih postavki, ugraditi u te svoje udžbenike. Dakle, mi smo zagovornici još davne Piagetove teorije o multiple intelligences i u svjetlu svega toga znamo da, s obzirom na postojanje nekih 8-9 inteligencija koje svaki čovjek posjeduje, od lingvističke inteligencije do logičko-matematičke, muzičke inteligencije, prostorne inteligencije, kinestetičke inteligencije, da svaka osoba usvaja jezik na drugačiji način. Svaka osoba je jedinstvena i svaki učenik kao takav ima određene razine svih tih 9 inteligencija. To znači da naši materijali koje mi pripremamo za rad u razredu bi trebali biti ti koji bi bili podesni za sve tipove učenika. S obzirom na Piagetovu teoriju multiple intelligences, važan je za nas pristup visual, auditive and kinesthetic, što znači da uvijek imamo na umu da su naši učenici tako kombinacija svih tih tipova, ili su vizualni, ili su auditivni, ili su kinestetički. Znači, autori su se vodili time da i naši materijali, odnosno zadaci koje pripremaju uz određene teme i to razvijaju uz određene teme,
budu podobni za sve tipove učenika, da svatko od njih može naći nešto za sebe. Jel? Ono što je, to je jedna od prvih postavki. Druga postavka je da, ako se sjećate, inačica, izvorni oblik kurikularne reforme je predlagao da se cijeli obrazovni proces podijeli u nekoliko modula. S obzirom na taj pristup, bila je ideja da se srednja škola podijeli na dva modula, a to je modul 4 i modul 5, što bi nama jezičarima bilo iznimno drago, s obzirom da znamo iz iskustva da su prvi i drugi razredi ti koji su bi trebali biti na jezičnoj razini, intermediate jezičnoj razini, dakle negdje od A2 do B1, B1 plus u srednjim školama, jačim srednjim školama, odnosno treći i četvrti razredi i modul 5 bi bio, trebao biti taj koji bi zadovoljavao upper intermediate razinu, to jest upper intermediate razinu. U odnosu na to, s obzirom da smo svjesni činjenice da su naši učenici u srednjim školama već, da naši učenici u srednjim školama uče strani jezik već 9. godinu. I ono što je jako bitno za učenike koji uče engleski jezik, da su oni izloženi jeziku kroz masu drugih medija. Dakle, taj exposure to language je iznimno važan. Oni su dakle izloženi jeziku ne samo kroz nastavu stranog jezika, nego kroz medije, internetske medije, filmove, glazbu i sve ostale kanale, što daleko pospješuje njihovim ovladavanjem jezika. Da, mi smo isto također kao autorski timovi, odnosno mi kao izdavač, svjesni da učenici u prvim i drugim razredima, s obzirom da su na intermediate levelu, jezičnom levelu, da za njih trebamo osmišljavati materijale koji razvijaju fluentnost, a treća i četvrta godina učenja jezika je ta gdje bismo trebali više raditi na točnosti, jezičnoj točnosti, odnosno na accuracy kao tako. Jel? To su neke osnovne postavke. Nama je kao izdavaču i našim autorima u jednu ruku i žao što kada je krenula kurikularna reforma nije bilo nekakve povratne informacije nakon prve godine, a posebno nam je žao što je u jednoj godini su išli drugi i treći razredi, što je prilično nezgodno upravo na ovu podjelu intermediate up i intermediate levela o kojoj sam sad govorila. Jel? Međutim, mislim da je ponuda udžbenika veoma bogata, da svatko može naći nešto za sebe, a ono što su naši autori osmislili, odnosno čime završavaju u četvrtim razredima, ćemo sada vidjeti. Jel? Autori udžbenika Forward 4 su kolegica Anisa Gregović, Vlatka Ivić, Melita Jurković i Aleksandra Pavličević. Ono što je autorima, autorskom timu, a posebno kolegici Anici Gregović, koja je autorica vještine čitanja, bilo važno je osmisliti dobre teme. Koje su to teme za četvrte razrede koje bi njima bile zanimljive, koje bi njih na neki način osvještavale o svijetu rada u koji oni sljedeće godine ulaze, odnosno što bi oni eventualno odlučili kao svoj budući poziv, koje je to područje koje njih zanima. S obzirom na to, mi smo podijelili naše module, odnosno nazvali smo ih Mysteries of Mankind, dakle modul koji govori o medicini, drugi modul govori o umjetnosti, treći modul govori o pravu, četvrti modul What a Beautiful Day for Science je iznimno zanimljiv modul, on u stvari suprotstavlja Science versus Humanities, dakle što je to što bi njima bilo zanimljivo, koje su to odlike znanstvenih područja i za koga bi one eventualno bile, odnosno koje su kvalitete koje nam donose humanističke znanosti i na koji način obogačuju naše društvo kao takovo. Jel? Svaka cjelina sastoji se od tri dijela, kao i dosadašnji udžbenici. Razlika između udžbenika prvog i drugog razreda je da oni imaju section A, section B, section C kao skills page, a treći i četvrti razredi u četvrtoj cjelini pokrivaju literaturu. Literatura je odabrana na način da su pojedini izvrci, odnosno pojedina djela, su tematski vezana na module kao takove, tako da imamo i Huxleyev Brave New World, imamo i Shakespearea, njegov
King Lear, imamo i detektivski roman Raymonda Chandlera, The Big Sleep, imamo i nešto što sam preskočila, to je William Golding, Lord of the Flies, dakle organizacija društva i sve to, nešto što je zanimljivo je danas, i Jerome Salinger, The Catcher in the Rye, kao takav, jel? Osnovne karakteristike udžbenika su, evo sami ih možete pročitati, ali ja ću samo brzo pročitati kroz njih. Tematski angažirani tekstovi. Kako su to tematski angažirani? Dakle, tekstovi namijenjeni srednjoškolcima koji su već emocionalno i kognitivno i mentalno razvijeni, formirani kao takove, dakle mogu razgovarati o društveno bitnim temama. Tipovi zadataka koji su zadataka razumijevanja koji se vežu uz vještinu čitanja i vještinu slušanja su ti koji potiču kritičko mišljenje, kreativno razmišljanje kod učenika jer se očekuje od njih da zauzmu neki stav nakon nečega pročitanog, odnosno nekog teksta koji su čuli. Jel? Visoko ciljana jezična kompetencija u udžbenicima i za treći i za četvrti razred omogućila je autorima da se bave leksičkim zadacima koji su usmjereni na specifične leksičke pojave. Dakle, nadgradnja je vrlo intenzivna, autori se bave fraznim glagolima, kolokacijama, idiomima, bliskoznačnicama. Ono što smo mi, jedno novo područje koje se nalazi u trećem i četvrtom razredu, koje je iznimno zahtjevno i interesantno, to je multiple meaning words, dakle nešto što je doista namijenjeno višoj razini. Gramatičke strukture koje se ponavljaju, koje se ciklički vrte, koji se funkcionalno proširuju, inkorporirane su u tekstovima, a zadaci su stavljeni u kontekst jezične uporabe. Dakle, ono je bitno je sada, pretpostavlja se da učenici već u dosadašnjem obrazovanju, kroz dosadašnji obrazovni period su savladali osnovne strukture, formu i uporabu kao takovu, a sad je trenutak da oni rade na svojoj točnosti, dakle da vladaju apsolutno svim strukturama i da ono što naši učenici često kažu, spontano koriste jezik. Mislim da je to cilj svakog poučavanja jezika, a to je da učenici kao takove spontano, a točno upotrebljavaju određenje jezične strukture, što znači da su dovoljno bili izlagani strukturama koje su bile podobne za određene gramatičke strukture i da su oni to automatizmom usvojili. Ono što je veoma važno i čime smo jako ponosni u ovaj cijeloj seriji kao tako, a posebno u trećem i četvrtom razredu, je vještina pisanja koja se njeguje i koja se objašnjava kao proces, pisanje kao proces. Obuhvaćene su razne forme kao što su sažeci, novinski članci i sve ovo što ide zajedno, prikazi knjiga, filmova, raznih tipova eseja i tako dalje. Dakle, dosta bogato od nekakvih poslovnih e-mailova do kritičkih prikaza određenih formi pisanja kao takovih. I dalje, kao i do sada, u udžbeniku imamo tri skupine testova. To su self-assessment 1, 2, 3 zadaci koji su ovaj puta, o kojima ću nešto kasnije malo podobnije nešto reći. Sad ću samo protrčati kroz jedan modul, čisto da vidite kako on izgleda i što smo unutra stavili. Dakle, svaka uvodnica govori o cjelinama koje se nalaze i što se nalazi u tim cjelinama. Dakle, što se nudi nastavniku, odnosno učeniku, na razini receptivnih vještina, to je read about and listen to, i na razini produktivnih vještina, dakle talk about i write kao takovo. Između toga imamo također learn about and practice, dakle uvježbavanje od leksičkih formi do gramatičkih formi, ali ne putem nekakvog mehaničkog drila kao takovog, nego pomoću kreativnih drilova, dakle vježbi u kontekstu. Review, study and practice također, dakle ponavljanje određenih jezičnih struktura, analiza tih struktura, osvješćivanje tih struktura i uporaba u određenim kontekstima. Ako malo pogledate ovu uvodnicu, vidjet ćete da je dosta toga u uvodnici navedeno pod kategorijom talk about, znači sve teme, svaka vještina inkorporira u sebi i vještinu govorenja kao takvog. Ja. Op,
sad ću kratko proći kroz vještine. Dakle, vještina reading skill imamo ovdje. Sve vještine su jako slojevito razrađeno, dakle i vještina čitanja i slušanja, vidjet ćete u kasnijem slajdu, ima nekoliko nivoa, uvijek počinjemo sa nekom pre-reading, pre-listening ili lead-in aktivnosti gdje se govori o njihovom iskustvu i gdje se licitira postojeći vokabular, odnosno uvodi potreban vokabular koji će učenicima biti bitan za čitanje ili slušanje. Aktivnosti while reading ili while listening kasnije, obuhvaćene su dakle vrlo slojevito od aktivnosti skimminga gdje čitaju za reading for main idea, do scanninga, reading for keywords, do reading for details gdje čitaju za specific details i kao četvrte kategorije do inferringa, znači one aktivnosti koja je u stvari najteža, najzahtjevnija, a to je traženje značenja, odnosno poruke između riječi koje tekst nudi kao takav. Svako čitanje, iza njega slijedi nekakav follow-up, nekakva personalizacija kao takova i koja vodi dovodi do pisanja. Vještina slušanja je jedna od vrlo zahtjevnih vještina koja se čini nam se nedovoljno eksploatira u razredima, a u stvari je vrlo teška zbog toga što je na ovoj jezičnoj razini, na razini upper intermediate, vještina slušanja kao takova i rješavanje zadataka razumijevanja slušanja zahtijevaju upravo ono o čem se sad govorila, nekakav inferring meaning. Dakle, to nije slušanje kao što su kojim su učenici bili izloženi na nižim jezičnim razinama gdje su slušali za točne faktualne podatke nekakove i morali su odgovarati na to. Ovo je sad jedna viša razina, tako da se u fazi pre-listeninga uvodi učenike u temu, nekakav prediction se radi, izvlači se vokabular. Zatim kod pre-listeninga kao takovog učenike se poučava i strategijama učenja. Zašto se poučava strategijama? Mislimo da su strategije iznimno važne i da one mogu uvelike pomoći učenicima da puno brže i puno efikasnije savladavaju određene zadatke. Znači, te strategije nisu teoretski obrađene u nekom postitima ili ovako, nego su kroz zadatke provučene. Dakle, prije slušanja kao takovog čitaju se i pitanja na koje učenici trebaju odgovarati, igra se sa tim vokabularom, traže se keywords, te ključne riječi se onda pokušavaju sa učenicima obraditi, znate li neke druge riječi, sinonime, antonime koje bi se eventualno mogli tražiti, pojaviti u tekstu. Dakle, na neki način se postupno uvodi učenike što je to što oni kao predradnje moraju napraviti da bi efikasno riješili zadatak slušanja. While listening su zadaci ispunjavanja tabela, nekih podataka kao takovih, i post listening u kojem imamo dakle zadatke razumijevanja ili nekako dodatne zadatke, vokabularne zadatke. Na kraju se sve objedinjuje vještinom pisanja i nekakvim tipom pisanja, kritičkog mišljenja, osvrta ili nečeg drugog. Writing skill kao takav, kao što sam rekla, je iznimno sustavno napravljena. Ona će se sastoji od nekoliko elemenata koji se prosežu u svim tipovima pisanja, a to je najprije se u principu, evo ovdje imamo na primjer article, writing an article, najprije se govori o tome, o obilježjima te tekstne vrste, što je to article, što ga sačinjava i koje su odlike, zatim imamo nekakav tekst ovaj, koji model tekst koji učenici tada analiziraju prema određenim pitanjima i pokušavaju doći do određene forme i određenih izraza koji se koriste u ovom tipu pisanja. Zatim imamo writing assignment, dakle zadatak koji je postupno vođen uz writing tips. Dakle, svaki zadatak ponuđena je forma tog tipa pisanja i određeni savjeti, odnosno guidelines, što treba učenik napraviti da bi uspješno napisao takav jedan tip pisanja. Kad se pisanje završi, obavezno postoji my editing checklist koja vraća učenika na ono što je napisao i provjerava
je li struktura dobra, jesu li ne znam, topic sentence ili izrazi neki koje je koristio dobro, jesu, je li kohezija tu jasna i čista, dakle nekoliko točaka koje ga vraćaju na tu formu pisanja. Dakle, pisanje kao proces, ono što je bitno, dakle pisanje nije napišite article, pa sjedni pa napiši, nego prođi sve ovo, pa nadamo se da radeći na ovaj način učenici će doista shvatiti kolika je važna ta postupnost i slijedeći određene guidelines i ako su im osvještene te neke faze i bitne stvari koje su važne za pisanje u periodu od 4 godine, kao što smo govorili, jer ovo je udžbenik za 4. razred, dakle za maturu se ne pripremamo u 4. razredu, nego od 1. razreda postupno do 4. neće imati problema sa rješavanjem mature. I section C kao zadnji section je literarni prikaz nekog pisa, odnosno jednog njegovog dijela. Obično se tu nalazi biografija, izvadak iz određenog teksta i nakon čega slijede discussion points i nekakav vid forma, pisana forma kao takova. Self-evaluation test, self-assessments, 3 testa kao i u 3. razredu. Ono što je možda vama za sada važno, s obzirom da je prema smjernicama mature se ne testira više gramatika kao takova, znači English in use nismo ovdje stavljali niti u 3. ni u 4. razred, on se nalazi u self-assessment testovima u 1. i 2. jer je to još uvijek faza vježbe i motoričke vježbe i vježbe forme, kako god hoćete. Ovdje smo taj comprehension, je kolegica Jasenka Bolkavac osmislila testove na način da uvijek imamo 2 reading comprehensiona, prvi je obično multiple choice ili tip, ili slijedi zadatak čitanja koji se nalazi u maturi, jel? A drugi je u principu nešto kao vježba gramatike, to je close ili tako nešto, ili open close ili close sa ponuđenim nekim formama, tako da se učenici privikavaju na te teže oblike, jel, koji će ih dočekati na maturi. Zatim imamo slušanje i pisanje kao takovo. Evo, to bi bilo sve. Ukratko, svi elementi udžbenika koji su u principu slijede formu i strukturu udžbenika Forward 3. Nakon, još ono što mogu reći sada, što uvijek imamo kao podršku uz naše udžbenike, ono što je školska knjiga razvija evo već nekoliko godina, a to je digitalna podrška. Svi već jako dobro znate da naši udžbenici imaju i digitalne inačice, da su to jedini udžbenici s kojeg direktno pristupamo digitalnom sadržaju. Dakle, kroz kroz zapare koje se nalaze u digitalnim inačicama možemo pristupiti i zvučnim zapisima i dodatnim zadacima za uvježbavanje leksika i jezičnih struktura i određenim sadržajima koji služe za proširenje određenih tema i svega toga. Podrška nastavnicima je nešto što je vama isto vjerojatno jako važno i jako bitno i mi smo izuzetno ponosni da smo evo ovu formu osmislili, odnosno došli do nje nakon eksperimentiranja i nakon toga što smo dobili povratne informacije od vas. Dakle, svaki udžbenik školske knjige već u 7. mjesecu nudi svakom nastavniku godišnji izvedbeni kurikul ili GIK za taj udžbenik, tematske planove, pripreme za izvođenje nastave rade kolegice, praktičarke koje rade u razredu sa tim materijalima i one pripreme se dižu svaki ponedjeljak ujutro na školski portal u repozitori nastava na daljinu. Dakle, to je prvenstveno namijenjeno mladim nastavnicima koji se možda ne snalaze u sadržajima i to je, i ova ideja je pokrenuta i stasala u periodu, nažalost, ove pandemije kada je dosta nastavnika bilo doma, pa kao nekakva pomoć nastavnicima, evo jedan mali bonus što i možemo ponuditi. Ove godine novina je da za sve naše udžbenike, dakle trenutno koji su u razredima iz serije Forward, to su Forward 1, 2, 3, kolegice Vlatka Ivić i Aleksandra Pavličević rade progres testove koji se nalaze nakon svakog modula. Dakle, zadnji je bio modul 4, čini mi se, negdje sredinom 3. mjeseca, pred krajem 3. mjeseca. Dakle, na kraju svakog modula dočekat će vas
zadaci napravljeni, osmišljeni na istom principu, dakle zadaci readinga, zadaci listeninga i zadaci pisanja, i to čak po dvije, tri opcije, tako da učenici mogu izabrati. I zvučni zapisi koje smo dignuli u repozitoriju podrška nastavnicima, tako da ne morate otvarati digitalne inačice, nego si možete skinuti zvučne zapise i koristiti ih kad god hoćete. Evo, to bi bilo sve o seriji Forward, znači završili smo sa četvrtim razredima. Evo, obraćam se nekako svim kolegama koji sada sljedeće godine biraju četvrte razrede. Rekla sam da je jako nezgodna činjenica da smo prošle godine imali na natječaju ministarstva druge i treće razrede, čime smo relativno zatvorili mogućnosti da netko tko nije zadovoljan udžbenikom u trećem razredu, a ima dvogodišnji udžbenik, bira neki drugi udžbenik, premda nam je jako drago da i strani izdavači sve više izlaze sa udžbenicima, jednim udžbenikom za jedan razred, jer ponavljam, evo već po stoti put vjerojatno, da je uvijek svaki udžbenik, jedan udžbenik, jedna cjelina, i puno je lakše napraviti selekciju iz jednog udžbenika nego jedan udžbenik dijeliti na dvije godine i onda nadopunjavati ono što vam nedostaje, jel? Kao tako, evo ga. Lijepo vas sve pozdravljam, apeliram još jednom na sve vas da kad imate vremena malo prolistate udžbenike, malo pogledate koliko su, listajući te udžbenike, da imate u vidu, evo, prvenstveno vaše učenike. Dakle, moji učenici koji su sada trenutno u jezičnoj gimnaziji, je li to nešto što je primjereno njima, je li to nešto što će im olakšati izbor nekog budućeg fakulteta, je li to nešto što će im osigurati lagan i bezbrižan odlazak na maturu kao takovu. Evo, to bi bilo neka pitanja koje si postavite prilikom odabira udžbenika. Hvala na pažnji, riječ dajem kolegici Ani Eterović. Dobar dan, moje ime je Ana Eterović, radim kao profesor engleskog i njemačkog jezika u hotelijsko-turističkoj školi u Zagrebu i kao što vidite, jedna sam od koautorica udžbenika za hotelijersku struku. Iako pored imena udžbenika stoji broj 2, ne dajte se zbuniti naravno, taj udžbenik je namijenjen učenicima četvrtih razreda hotelijsko-turističke struke i pisanje na razini B1+, odnosno B2. Kao i stara varijanta, još i dalje se udžbenik sastoji od 8 cjelina, no međutim, ako pogledate teme, primijetit ćete da su malo različite. Naime, kao autorski tim dali smo se truda da pratimo nastavu jezika, koja u ovom slučaju mora pratiti naravno i nastavu struke. Inače, u stare varijante udžbenika travel agents i tour operators su bile jedna zajednička cjelina, a u trećoj lekciji se originalno obrađivao hotel. S obzirom da se recepcijom i hotelom isključivo učenice u praktičnom dijelu nastave na hrvatskom jeziku bave u trećem razredu, odlučili smo hotele maknuti, a travel agents, odnosno tour operators, razdvojiti na dvije zasebne cjeline. Ono što je jako bitno napomenuti da su sve lekcije i sve razrađeno prema smjernicama ministarstva i slijede plan i program, odnosno kurikulum. Ono što je jako bitno naglasiti i ono što je u cijelom udžbeniku novo, to su takozvani skills page, znači to do sada u udžbeniku nije postojalo. Svi tekstovi koji se tamo nalaze su novi i prate tematski cjelinu. Znači, primjerice, nakon advertising ćete naći tekst promoting tourism, nakon travel agents je novi tekst online travel agents, agencies itd. Trudili smo se pokriti zanimljive teme i ono što je zanimljivo da smo dodali, znači, zadatke čitanja sa razumijevanjem koji se baziraju na zadacima državne mature i isto tako writing section koji u principu na neki način kombinira i državnu maturu, znači obrađuje se recimo argumentative essay i opinion essay, ali isto tako smatramo važnim da učenici savladaju pisani dio struke i obradili smo pisanje u smislu report, odgovor na upit, odgovor na pritužbu gosta itd. Gledali smo u principu da sve teme budu vrlo aktualne, primjerene učenicima, ali i jeziku struke. Bazirali smo zapravo sve unite na četiri osnovne vještine, znači na vještinama govorenja, pisanja, čitanja i slušanja. Vrlo veliku važnost smo pridavili zapravo sound speakingu, s obzirom da se naše djeca školuju za buduće
turističke vodiče, turističke pratitelje i buduće radnike na recepciji i smatrali smo da je zapravo taj razvoj govornih vještina od velike važnosti, jer jednostavno naši učenici se ne smiju dopustiti da nekakve osnovne strukovne stvari na jeziku ne znaju reći. Što se tiče leksika, temeljili smo sav vokabular uglavnom na jeziku struke, znači primjerice vokabular vezan uz family tourism, oglašavanje, poslovanje turističkih operatora, putničkih agencija itd. Sama gramatika prezentirana je komunikacijski, znači ne drillom, ne mehanizmom, nego da u principu naši učenici kroz kontekst, kroz govor i pisanje savladaju određenu gramatičku konstrukciju. Tako smo primjerice u petoj lekciji kada se radi conference tourism obradili pasiv u smislu da recimo učenici znaju objasniti funkcije određene opreme, soba, prostorije itd. Također smo uključili, kao što sam rekla, i vještinu pisanja. Kao što vidite, obuhvatili smo različitu tematiku, imamo različite oblike poslovne komunikacije kroz elektronsku poštu, učenici se uče pisati životopis i molbu za posao, što smatramo iznimno važnom vještinom, pisat će različite brošure, izvješće itd. Kao i do sada, udžbenik sadrži tri self-assessmenta. Sam self-assessment se sastoji od zadataka čitanja s razumijevanjem, slušanja s razumijevanjem, govora i pisanja. Sami zadaci čitanja s razumijevanjem i slušanja s razumijevanjem također su bazirani na zadacima državne mature, te također sadrže određene zadatke vezane uz use of English. Ovdje je primjer jedne uvodnice, konkretno Unit 5 koji se bavi konferencijskim turizmom. Kao što vidite, svaka uvodnica, odnosno naslovnica, sadrži četiri glavne vještine, što su reading, listening, speaking i writing. Vrlo je jasna, vrlo je pregledna. Išli smo za time da i profesorima i učenicima dajemo u principu na znanje što će se obično razvijati u određenoj cjelini. Uz to dodali smo i language study, znači gdje su navedene određene gramatičke cjeline koje će se obrađivati, word study, znači koji leksik primjeren struci će također biti uključen u cjelinu, skills page koju sam već napomenula, znači to su ovi novi tekstovi koji smo dodali nakon svake cjeline. Ovdje se konkretno obrađuje event management i naravno project koji nam je od iznimne važnosti. Naime, na kraju svake lekcije se nalazi jedan mali projekt koji je osmišljen da učenici rade u timu, odnosno grupi, i svaki projekt obuhvaća sve ono što su učenici u toj nastavnoj cjelini savladali, znači moraju koristiti određene govorne vještine, gramatičke konstrukcije, vokabular itd. Ovdje je primjer jednog teksta čitanja sa razumijevanjem. Svaki tekst u principu, znači ne je se, kako bi se reklo, ravno u glavu, nego zadrži jedan warm-up section. I cilj warm-up sectiona je ne samo uvesti učenike u temu, nego provjeriti naravno koliko dobro u principu su učenici sa strane struke upoznati sa određenom tematikom. Također razvijamo suradnički rad, rad u paru, rad u timu. I učenici također mogu podijeliti nekakva svoja životna iskustva. Primjerice, ovdje konkretno mogu recimo prezentirati da li su ikad koristili usluge tour operatora. Sam reading se sastoji uvijek od uvodnog čitanja, znači čitanja za nekakvu opću informaciju do detaljističkog čitanja. U ovom konkretnom slučaju, znači povezivanju naslova sa samim odlomcima i gdje se također recimo vježbaju vještine čitanja, sumiranja itd. U svaki tekst naravno imamo i naveden word study gdje se obrađuju, odnosno obuhvaća se vokabular vezan uz jezik struke, znači ovdje konkretno uz poslovanje tour operatora. Na istom principu smo bazirali samo slušanje sa razumijevanjem. Znači, prije svakog slušanja uvijek je opet timski rad, rad u paru. Provjerava se leksik učenika, provjeravamo njihova vlastita iskustva, koliko dobro poznaju određenu temu.
Ovdje konkretno smo dali primjer conference booking form, znači slušanje s razumijevanjem, gdje ovdje zapravo čak vježbaju vještinu pisanja i učenici se recimo upoznaju i sa određenim elementima struke, znači koje sve dokumente će možda morati ispunjavati tijekom posla u turizmu. Jel? Nakon svakog listeninga imamo follow-up. Ovdje konkretno u principu je follow-up writing, gdje učenici moraju napisati odgovarajući email i potvrditi dogovor. Ili follow-up imamo u smislu nekakvog speakinga, gdje učenici i sami izrađuju određene razgovore i dijaloge. Ovdje je primjer writing skill-a. Danas smo vam odlučili u principu ovdje predstaviti argumentative essay. Zašto argumentative essay? U hoteljsko-turističkoj knjizi, naime, većina đaka koje po završetku škole ipak zapravo se odluči odlaziti na državnu maturu. Zato smo se odlučili malo staviti zapravo sve opće tematike. Za svaki writing skill smo naravno dali primjer. Znači, učenici imaju analizu teksta, kao što vidite na prezentaciji. U svaki tekst smo stavili nekoliko pitanja za razumijevanje i za analizu teksta. Ispod svakog teksta se također nalazi njegova podjela na funkcije i dali smo u principu, znači, useful vocabulary, koristan vokabular koji učenici mogu koristiti prilikom izrade. Kao što i sami vidite na slajdu, vođeno je sve po odlomcima, znači učenici moraju doći do toga da u principu planiraju svoje pisanje. Vi sami znate da mnogi vole pisati odmah u glavu i u grubo. Ovdje ih zapravo na neki način prisilimo da analiziraju tekst, da stanu na loptu i da se u principu napišu nekakve ideje itd. Primjer language study, kao što vidite, svaka gramatika se obrađuje kroz različite ili tekstove ili razgovore, u svakom slučaju kontekstualno. Znači, ne učimo ovdje više gramatiku poradi gramatike, niti se radi velika gramatička analiza. Znači, bitno da u principu učenici ponove određene gramatičke strukture, da ih refreshaju i da ih koriste u odgovarajućim funkcijama. Primjerice u language study 1 na indirektan način vježbaju indirektna pitanja kojih možda zapravo gramatički ne moraju biti svjesni. Dolazimo i do skills page koji sam bila spomenula prije. Znači, nakon svakog unita imamo jedan taj skills page sa novim tekstovima. I se za svaki tekst imamo i pre-reading task i warm-up section kako bi se učenici uveli u temu. Sami zadaci čitanje s razumijevanjem uvijek su bazirani na tipovima zadataka državne mature. Nakon svakog, evo ovdje konkretno imamo povezivanje govornika s određenim rečenicama. Nakon svakog teksta nalazi se još 3 do 4 zadatka vezanih uz vokabular. Nekad je to strukovni vokabular, a nekad se vježbe i provjeravaju određeni frazemi, idiomi itd. Kao i uz Forward 4 koje je predstavila moja kolegica, nudimo i dodatne digitalne sadržaje. Dodati digitalni sadržaj, znači dostupni su isto na zaporima u direktnom udžbeniku. Udžbenik će također biti raspoloživ online. Sami zadaci su bazirani na uvježbavanju i utvrđivanju leksičkih i gramatičkih struktura. Ono što je važno naglasiti da te iste možete sa učenicima obrađivati direktno na satu, ali isto tako omogućuju učenicima samostalni rad. Mogu samo još jedno, evo to je nešto što je silno važno, ja sam to zaboravila spomenuti, da u samom udžbeniku, vjerojatno ste vidjeli, odnosno vi koji ste koristili naše udžbenike, već ste došli do toga i naučili, da postoje crni zapari i zapari u boji, tako kažemo, plavi, ljubičasti, kako u kojem udžbeniku. Dakle, crni zapari su sadržavaju zvučne zapise namijenjene nastavniku, dakle on će to raditi na pametnoj ploči ili u razredu kao takvom, a plavi zapari, odnosno ljubičasti zapari su namijenjeni
učenicima, oni se nalaze točno kroz zadataka listeninga. Znači svaki učenik ako nije bio na satu ili ako želi, ako treba za domaću zadaću napraviti neki zadatak slušanja, a ne sjeća se nečega, može to beskonačno puno ponavljati pomoću svog mobitela, znači ima aplikaciju zapara na mobitelu i on na taj način pristupa zvučnom zapisu koliko god puta hoće. Ovo, oprosti, Ana, sad nema problema. Isto tako nudimo i pomoć nastavniku u vidu drugih obrazovnih materijala, znači naši priručnici, priprema za maturu na višoj i nižoj razini. I naravno uz English for the Hotel and Tourism Industry 2 nudimo i podršku vama kao nastavnicima. Znači, kao što je već kolegica rekla za Forward, tako će i za ovaj udžbenik u mjesecu srpnju biti vama na raspolaganju dan godišnji izvedbeni kurikul, tematski planovi. Također na školskom portalu, evo već zapravo drugu godinu za redom nudimo i materijale koje možete koristiti za online nastavu. Progress testovi još trenutno nisu available, ali to je nešto što u principu imamo u planu i na čemu ćemo svakako raditi. Vrlo vjerojatno po sličnom principu kao i za Forward 4, s obzirom da se naravno gramatika kao takva više ne testira. Ići ćemo vjerojatno u tom nekakvom pravcu i naravno ono što je već moja kolegica rekla, nudimo isto tako zvučne zapise koje možete koristiti na satu, a i naravno namijenjeni su učenicima za samostalni rad, dodatno uvježbavanje itd. Eto, to je evo, zahvaljujem se Ani na vrlo preciznoj i detaljnoj i stručnoj prezentaciji, a svima vama zahvaljujem na vremenu koje ste posvetili ovom webinaru i nadamo se da smo vam barem donekle uspjeli približiti naše nove udžbenike za sljedeću školsku godinu. Vidimo se na nekom od sljedećih online prezentacija ili edukacija. Hvala lijepa. Hvala lijepa.